STEM pristup obrazovanju obuhvaća 4 područja: prirodne znanosti, informatiku, inženjerstvo i matematiku. Važno je znati što ti ova pojedina područja mogu pružiti u svakodnevnom učenju i primjeni tvoga znanja. Infektologija je jedna od prirodnih znanosti koja je dio ekipe STEM-a. Što je infektologija? Infektologija je grana medicine koja se bavi zaraznim bolestima. Infektolozi se bave istraživanjem, sprječavanjem i liječenjem takvih bolesti. A što je uopće zarazna bolest? Zarazna bolest je svaka bolest uzrokovana patogenom, klicama, poput virusa, bakterija, parazita ili gljivica. Različite klice uzrokuju različite bolesti. Ti mikroorganizmi su najstariji stanovnici Zemlje i prethodnici su svih živih organizama. Neke od čestih bolesti koje uzrokuju virusi za koje ste možda čuli su prehlada, gripa, vodene kozice i COVID-19. Te, ali i druge bolesti mogu se prenijeti. Gutanjem, ako pijemo onečišćenu vodu ili jedemo zaraženu hranu, tako patogen ulazi u probavni sustav. Usađivanjem, primjerice ugrizom ili ubodom insekta kao što je komarac ili krpelj, također kroz oštećenu kožu ako imamo posjekotinu ili opeklinu. Udisanjem kapljica ako netko kihne u našoj neposrednoj blizini. Spolnim odnosom patogen ulazi u organizam preko sluznice. Pored direktnog načina zaraze, vrlo je česta i indirektna zaraza fizičkim kontaktom putem prljavih ruku. Ruke su stalno izložene različitim mikroorganizmima, na primjer kvaka, novac, držači u javnom prijevozu. Prljavim rukama možemo zaraziti sebe, ali i sve one koji su s nama u fizičkom kontaktu. Neke klice mogu živjeti dugo izvan živog organizma, dok druge prežive manje od 1 minute. Živi organizmi koji služe klicama kao dom smo mi ljudi te životinje. Što se događa kada patogen uđe u živi organizam? Infekcija patogenom ne mora nužno dovesti do bolesti. Do infekcije dolazi kada virusi, bakterije ili druge klice uđu u naše tijelo i počnu se množiti. Bolest se javlja kada su stanice u tijelu oštećene zbog infekcije i tada se pojavljuju simptomi bolesti. Kao odgovor na infekciju, naš imunološki sustav krene u akciju. Bijele krvne stanice, antitijela i drugi mehanizmi naporno rade kako bi se riješili napadača. Mnogi simptomi koji se tada javljaju zapravo su odgovor našeg organizma u borbi protiv infekcije. Povišena tjelesna temperatura, virusi često ne podnose visoku temperaturu, malaksalost, glavobolja i osip. Prisjetite se zadnjeg puta kada ste imali prehladu. Sjećate li se koje ste simptome primijetili? Promjene koje su se dogodile u vašem organizmu? Povisila vam se tjelesna temperatura jer se tako tijelo borilo protiv vanjskog neprijatelja. Koje ste još simptome primijetili? Možda osip, gubitak apetita? Simptoma je mnogo. Sljedeći puta kada budete bolesni, zapišite promjene koje uočavate. Možda primijetite kako i članovi vaše obitelji imaju slične simptome kao i vi. Kako se možemo zaštititi od zaraznih bolesti? Jedan od načina kako se čuvati od zaraza je čestim pranjem ruku, jer rukama dodirujemo svijet oko sebe i nosimo sa sobom sve što dotaknemo. Neke virusne zaraze uspjeli smo spriječiti cijepljenjem, što je najdjelotvorniji način zaštite. Cjepiva su sredstva kojima spriječavamo širenje zaraze. Mogu služiti za zaštitu od zaraza uzrokovanih virusima ili bakterijama. Cjepivo sadrži virus ili bakteriju koja je mrtva, oslabjela ili je unutra samo mali djelić patogena ili samog otrova u slučaju bakterija. Naše tijelo kada primi cjepivo, iz novo dobivenih stanica prepiše ono što mu je važno kako bi naučio imunološki sustav da stvara obrambene stanice, proteine zvane antitijela koji će se boriti protiv zaraze kada se susretnu s njom. Za neke bakterijske zaraze nam liječnik može propisati antibiotik. Također trebamo paziti na vodu i hranu koju pijemo i jedemo. Ona mora biti čista ili skuhana. Kuhanjem također uništavamo mnoge štetne organizme. Kao što možemo primijetiti, infektologija je jako važna grana medicine.
Ona nam pomaže u razumijevanju kako strani organizmi utječu na ljudsko tijelo te kako zaštititi ljude od zaraznih bolesti. Za više informacija o tome zašto je STEM važan, posjetite našu web stranicu stem.huhiv.hr.